Drage učenice i dragi učenici, vezano za kreativnost rekli smo trebamo biti drugačiji. Šta znači biti drugačiji? Prodiskutirali smo to tijekom prijašnjeg videa. Danas bih vas molio da je pokušate riješiti jedan zadatak i da svoje odgovore ponudite u komentarima ispod ovog videa. Zadatak je sljedeći. Zamislite da su svi na svijetu, svako dijete, svaka odrasla osoba, dobili isti zadatak, a to je trebaju naslikati jedinstvenu sliku koju nitko drugi neće naslikati. Dakle, svatko treba nacrtati sliku koja je potpuno drugačija od bilo čega drugoga što će drugi nacrtati. Tri su pitanja za vas. Prvo, pokušajte se staviti u ulogu drugih. Što mislite da bi drugi nacrtali? Što mislite da bi oni naslikali, misleći da će biti potpuno drugačiji od svega što bilo ko drugi napravi? Drugo pitanje, što bi ti nacrtao ili što bi ti nacrtala? Što bi nacrtao da bi bilo sigurno drugačije od bilo čega što je bilo ko drugi naslikao? I treće pitanje, zašto misliš da to što si ti nacrtao, odnosno to što si ti nacrtala, je stvarno drugačije i da se niko drugi na cijelom svijetu nije sjetio i nije mogao to naslikati? Kao što sam rekao, svoje odgovore molim vas da ponudite u komentarima ispod ovog videa, a onda ćemo ih i zajedno prodiskutirati. Pokušajmo razmisliti kako biti drugačiji. Kao jedan od bitnih elemenata kreativnosti, rekli smo novost, što znači biti drugačiji, i smislenost, da ima vrijednost za vas ili za nekoga oko vas. Hvala vam lijepo što sudjelujete u digitalnom učeničkom inkubatoru.